Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. Naš je današnji gost jedan biskup i ujedno redovnik, točnije karmeličanin. On je studirao filozofiju u Firenci, teologiju na Papinskom teološkom fakultetu Terezijanom u Rimu. Doživotne zavjete u redu bosonogih karmeličana položio je 1976. a godinu dana nakon toga zaređen je za svećenika. Prije nešto više od 3 godine zaređen je za gospičko-senjskog biskupa. Pozdravljam monsinjora Zdenka Križića. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Kako je došlo do toga da ste vi postali baš karmeličanin? Je li vas zato nadahnuo veliki svetac, mistik i naučitelj crkve, sveti Ivan od Križa, vaše krsno ime Ivan? Pa ne mogu, moram biti iskren reći da ja kad sam se odlučio poći u Sjemenište, nisam znao da postoji Ivan od Križa. Imao sam 14 godina, a tada nije bilo niti na hrvatskom nekakvih dijela od Ivana od Križa. Niti je u ambijentu u kojem sam bio on predstavljen kao nekako značajan svetac. Tako da nije Ivan od Križa bio taj zbog kojeg sam došao. Njega sam upoznao kasnije. Ma kao i svaki drugi poziv, i moje, možemo reći, Božji poziv. Jednostavno, Bog je tako iskombinirao, ne ja. Što budem iskren, nisam ja koji je taj koji sam izabrao. Pa umjesto mene više izabrao kapelan i župnik negoli ja, ali ja sam vidio u tome zbilja da je Bog u svojoj providnosti neke stvari usmjeravao, tako i moj poziv, kao na koncu i pozive drugih ljudi. Što vas je točno privuklo u toj dobi? Radi se dakle o dječaku. Mora biti nešto što privlači, snažno. Pa je, ja bih rekao, privukli su me moj župnik, moj kapelan u župi, pa i redovnice koje su bili u župi. Ja sam vidio nekako njihov život, pun vedrine. Vidio sam da su to i sretni ljudi. I onda sam, koliko sam mogao zaključiti u toj dobi, uvjerio se da je Bog učinio da oni se osjećaju tako. I tako, evo, na taj dječji način na koji sam mogao sa 14 godina razmišljati, mene je to privuklo. Hoću i ja krenuti za tim Božjim pozivom, jer sam na jedan posebniji način spoznao neke znakove koje sam ja tako interpretirao u tom vremenu kao znakove preko kojima me Bog zove. To je uvijek delikatna situacija kada treba odlučivati, jer nije da mi ne znamo što je volja Božja. Osjetimo mi to u sebi. Prvi instinkt nam kaže to je. Znači ono prvo. Jest, ali ako nama ne odgovara, onda mi počnemo sebe uvjeravati, ma nije da to Bog traži. Nego Sveta Terezija Avilska, ona o tome govori i sama, kada je bila neka prijateljstva je sklopila, nisu to bila grešna prijateljstva, ali su bila površna, isprazna. I sad ona osjetila, njoj se ukazao Isus, stroga lica, reče, onda je vidjela jednu ovratnu žabu. Ali ona je shvatila da su to njoj znaci da ona ta prijateljstva promijeni ili prekine, jer ne vode, nisu konstruktivna. Ali ona kaže, ja sam uvjeravala samu sebe da nema potrebe, da to nije ništa grešno, da mi pričamo i o svetim stvarima i tako. Evo, uvijek je to ta mogućnost uvjeriti sebe da nije to ono što Bog traži. Onda ćemo mi nešto drugo Bogu dati umjesto toga, a to ne ide. A kad učinimo ono što Bog od nas traži, što osjetimo? Mir? Osjetimo i tekakav. Osjetimo mir. Osjetimo radost da smo ispunili nešto. To je teško pisati. To se doživljava. I to svako može i tekako osjetiti, kao što može osjetiti i onaj nemir kad nije ispunio ono što je Bog očekivao od njega. Rekla sam, vaše krsno ime je Ivan, prekrasno ime, a vi ste odlučili kao redovnik uzeti Zdenko. Opet. I to Zdenko od bezgrešnog srca Marina. Valjda u karmelskom redu treba biti od nečega. Jeste. Ja opet mogu reći, nisam to ja baš birao. To je kapelan, zvao se Zdenko. On je mene jako volio, pratio.
On me, s autobusima smo zajedno išli, on me je dopratio do Sjemeništa. Kad sam odlazio u novicijat 69. onda on mene pitao da li bi ja uzeo njegovo ime. Kažem, ja bi rado, ali ja ne znam ko to odlučuje o tome. Pa kaže, ja ću reći poglavarima tvojim. On je rekao, poglavari su rekli može. I tako da su mi dali njegovo ime, ja sam to rado prihvatio. A kako je on imendan slavio 23. kolovoza, a 22. kolovoza tada se slavilo Bezgrešno srce Marino. Onda su mi rekli, pa evo imaš uz imendan odma blagdan Bezgrešno srce Marina, hoću li uzeti to kao prezime redovničko. Ja sam to vrlo rado uzeo i tako je. Jedna lijepa misao Svetog Ivana od križa koji je obnovio vaš karmelski red je ljubav se plaća ljubavlju. Imamo i nalog ljubi gospodina Boga svoga svim srcem i svim umom svojim. A što to konkretno znači u svakodnevici? Kako ćemo znati da tako postupamo? Ma ovo kad Ivan od križa govori o tome, on govori kao čovjek koji ima duboko iskustvo Božje ljubavi. I on tu ljubav vraća spontano. Jer ljubav nije, da tako kažem, zapovjed. Bog ne zapovjeda da ga se ljubi, jer ne možemo nikome zapovjediti da nas ljubi. To mora doći iz nas. Stoga i osoba koja ne iskusi Božju ljubav, neće nikada posebno Boga voliti. Stoga, da bi iskusili tu Božju ljubav, moramo Boga upoznati. Kako možemo voliti nešto što ne znamo? Da bi smo Boga upoznali, znamo koji je to put. Pa druženje s Bogom kroz molitvu, kroz slušanje njegove riječi, kroz sakramente. I tako kako u nama raste spoznaja Boga, onda spoznajemo koliko smo od Boga voljeni. I onda spontano dolazi naš odgovor, koji nije zapovijed, nego imperativ naše nutrine da uzvratimo ljubav. Sad ste rekli, nije zapovijed, a mi učimo na vjeronauku. Dvije najveće zapovijedi, ipak koristimo riječ zapovijed. Pa koristimo riječ zapovijed, ali svi znamo, i vama kad bi neko rekao, morate voliti tu osobu, a kako moram voliti, nije to, ne ide to po zapovijedi. Nego ide po jednoj unutarnjoj sklonosti. Tako da to možemo reći, to je zapovijed u odnosu na Boga, ali ta zapovijed može postati stvarnost, realnost, samo ako dođe kao imperativ naše nutrine. Kad je u pitanju bližnji, to je opet malo drugačije. Jer tu mi bližnjega trebamo voliti. Ne mora to biti nešto instinktivno, nešto što spontano iz nas izvire. Ali možemo ga voliti da mu činimo određene usluge, da ga pomažemo na ovaj ili onaj način, ne zato što nam je po naravi privlačan, nego znamo da to Bog traži od nas. Zašto se u zapovjedi ljubavi, tako koristimo taj izraz, koristi srcem i umom? Što bi značilo srcem, a što umom? Ma, dobro, kod nas je srce više u značenju tom afektivnom. Međutim, u Bibliji srce ima daleko šire značenje. Čovjek u Bibliji srcem razmišlja. On srcem spoznaje. On srcem odlučuje. Iz srca izlaze sve nakane. Bilo dobre, bilo loše. Tako da srce je zapravo središte čovjeka. Kad se kaže da čovjek treba ljubiti Boga srcem, to znači da mora ljubiti Boga sa svim osjetilima koje čovjek nosi, jer to je naša mogućnost ljubavi. Kad se govori i umom, to znači jednostavno da srce i um ne budu podijeljeni. Jer mi svi znamo kad se kaže za nekoga da više voli glavom nego srcem. Ili neko voli srcem, ali i isključen racio, glava, onda to ne funkcionira dobro. Nego, jednostavno to znači cijelim svojim bićem. To znači da ti Bog bude na prvom mjestu. Da bude ono, ti si gospodin Bog moj. Tako je, ali opet velim, to nije nešto što je naučeno.
To nije nešto što mi iz katekizma naučimo. To je nešto što smo doživjeli. I iz toga i naša ljubav zavisi od razine iskustva Božje ljubavi. Često znamo ovako razgovarati u društvu, pa spominjemo svece. E, oni su dobili posebne milosti od Boga, pa su oni doživjeli tako Boga, a mi ostali zapravo nismo doživjeli, pa ne treba se onda čuditi nama što mi baš i ne činimo tako velika djela. Jesmo li mi svi primili iste milosti? Je li se od svih nas očekuje svetost, to znamo da je? Kako biste vi sudjelovali jednoj takvoj raspravi? Nismo mi primili svi iste milosti. Kao što nemamo iste darove. Pa u evanđelju ima, jedan je dobio 5 talenata, drugi 2, treći 1. To nije Božja nepravda. Jer onaj koji je dobio 1, od njega se očekuje da postigne još samo 1. Ovaj koji je dobio 5, on mora zaraditi 5. Ako on zaradi 1 ili 2, on je razočarao. Nije ispunio. Ali i ovaj koji je primio 1, i ta 1 ima značenje punine. Jer, pazimo, kao što čaša može biti mala, može biti velika, ako je puna, njoj ne treba više, ona je puna. Stoga ne može zaviditi onoj velikoj koja je puna. Tako i svi smo mi primili dostatno milosti da možemo biti sveti, odnosno Bogu vjerni. Ali to zavisi od naše suradnje. Bez suradnje milost jednostavno islabi. Što znači konkretno ta suradnja? Suradnja znači slušati što milost, ili to možemo reći Bog, od nas traži. I to konkretizirati. Da možemo, kad saznam da Bog od mene traži, ne znam sada konkretno, da učinim nešto za tog bolesnika, za tu osobu koja je slaba. A ja onda sebe opravdam, pa nemam sad vremena, pa nemam ni ja čim ću mu pomoći, ako dam 10 kuna, možda će to meni usvaliti. I onda neki način prođem pored toga. Gledajte, u Svetom pismu uvijek imamo to. Bog kad ti hoće nešto posebno dati, još više, prvo nešto zatraži. Može biti čaša vode kao Samarijanke. To iskušava? Ma ne samo iskušava, nego čovjek u darežljivosti on se otvara. Ruka stisnuta, ne može ništa primiti. Prema tome, flaša zatvorena, ne možete u nju ništa uliti. Čovjek po darežljivosti, po dobroti, on se otvara da može primiti. Onda mu Bog može dati. To nije Božja kušnja, nego to su prilike koje čovjek treba iskoristiti. Jer Bog ni u koga silom neće utjerati ljubav ni prema sebi, niti određene milosti za ovo ili ono. Nego respektira slobodu. Budući da ste vi biskup, nasljednik apostola, onda recimo u odnosu na mene imate puno više talenata. Jesam u pravu? Niste. To ne zavisi od toga. Sveti Pavao kad govori o pozivu, on čak govori izabra Bog ono što nije vrijedno, što je prezreno, što je jadno. Da se niko ne može hvaliti, ja sam izabran zato što sam bio dobar. Jednostavno, Bog me morao izabrati jer nije bilo boljih od mene ili ne znam što. To bi vodilo u oholost. Bog ne bira po tim kriterijima. Bog ima drugi način. Bog kad nekoga bira, onda on vidi da ta osoba može ostvariti Božja očekivanja. Zato u evanđelju kad Isus zove, uvijek imamo ono Isus vidi, Isus opazi, ugleda. Mi možemo reći šta je ugledao. Svako od nas je primio dostatno milosti da može ispuniti Božja očekivanja. Neko na jednom sektoru, neko na drugom. Dobro, očekuje li Krist, Bog, više od vas, biskupa? Onome kome je više dao, više se traži. Evanđelje to govori tako i jasno da očekuje više. Ali bilo bi neispravno shvatiti da
pogotovo za nekog kršćana, da te pomisli da on nije dužan na više. Ili, kako neki kažu, nisam svetac. Kao da kršćanin nije pozvan na svetost. Pozvan na svetost u svojim prilikama. Kao što je jedan biskup u svojim prilikama. Sa čije su prilike povoljnije, čije nisu, teško bismo došli do nekakvih sigurnih zaključaka. Konkretno, što više danas znači za biskupe u suvremenoj crkvi? Što vi morate? Je li se mijenjao te uloge i očekivanja Boga od vas čak? Pazimo, ono što moram, počeo bi od onog temeljnog. To je ono što mora svaki kršćanin. Koji je primio milost krštenja i, kako kaže Ivan Pavao II, kad se nekoga pita hoćeš se krstiti, to znači hoćeš li biti svet. To isto se odnosi i na biskupa. Samo što njegove su odgovornosti još veće, pa se onda više traži. Stoga, moja odgovornost, ja ne radim u tvornici, da bi se tamo posvećivao preko toga. Moje posvećivanje u Boži narod, služenje tom narodu, suradnja sa svećenicima, traženje najboljih rješenja, pokazivanje određenih vrijednosti koje treba slijediti ili otkrivanje volje Božije koju treba prihvatiti. Svako onda na svom polju. Rekli ste, kada se krstimo, zapravo pristajemo na to da postanemo i bivamo sveti. Znači li graditi sebe na putu svetosti, vježbati se u odricanju od sebe? To je ovako jedan neobičan izraz koji nas zbunjuje. Radi li se o umiranju sebi? Evo, ima jedna zanimljiva misao i od svetog Ivana od Križa. Kad si više opterećen, stojiš bliže Bogu koji je tvoja snaga i koji pomaže one što su nevolji. Kad si bez tereta, stojiš blizu sebi koji si sam svoja tromost. Radi li se o tome da moramo se od sebe odmaknuti, a Bogu primaknuti? Ne, bilo bi jako pogrešno shvatiti. Nekada i sveci kad govore neke stvari, govore iz svoje perspektive, svog iskustva i svoga duhovnog ili teološkog znanja. Ovdje ne bi se smjelo to razumjeti kao da kršćanin onaj koji mora tražiti stalno neke terete da bi bio bliže Bogu. Nije to tako, nego kršćan je čovjek koji mora nositi svoj križ. Isus kaže neka uzme svoj križ. Ne da idemo tražiti neke križeve. Donijet će nam život. Daće nam providnost. I mi moramo nositi to, a ne nešto drugo. Prema tome i ovo, kad je u pitanju odricanje sebe, ma nema značenje zapustiti sebe, zanemariti sebe, ignorirati sebe. Ma ne, nego ima značenje ne biti, da držati sebe centrom svijeta. To jest, ne živjeti samo za sebe, za svoje interese, nego živjeti za druge. A to znači, odreći se sebe, znači znati živjeti za druge, otvoriti se ljubavi. A onda, kada čovjek živi ljubav, onda on je sposoban nositi. Onda i ne primjećuje toliko da nosi teret. Čovjek koji voli, on može nositi jaki teret, a da nosi sa vedrinom. A neko drugi koji ne voli i mali teret za njega je pakao. Od ljubavi to znači. Ako mogu samo dodati jednu malu anegdotu. Kaže se za jednog čovjeka da je na stanici autobusnoj čeka autobus i vidi jednog maloga koji nosi svog paraliziranog brata u školu. On je bio, možda kad imao 10 godina, njegov brat je 6, ali opet on njega nosi i onda ovaj čovjek u jednom momentu njemu kaže, pa mali, ovaj teret je velik za tebe. A kaže, mali, onako dječje, spontano se okrenu, pa kaže, nije ovo teret, ovo je moj brat. Za malog je teret nositi vreću, nositi ne znam nija što na leđima. Ali nositi brata koga voli, to nije teret. Vidimo, od ljubavi zavise i naši tereti. Rekli ste da ne trebamo tražiti terete ni neke druge križeve. Koji onda smisao pokore, askeze? Nije li to traženje tereta? Recimo, sad ja odlučim postiti, to
To je teret za tijelo. Ma ovdje post nema značenje u tome samo da se ja odričem hrane ili ne znam, nija vjerujem, da činim neku pokoru zbog pokore. Post ima značenje discipliniranje sebe. To je askeza zapravo. To je askeza, da ja mogu u različitim životnim situacijama sebi reći ovo hoću, ovo neću. To je vježbanje snage. Jer doću nekada u životnu situaciju takvu da ću imati dvije ponude. Ponuda koja je ugodna, ali nije moralna. I ponuda koja je teža. Da budem izvježban za to da mogu izabrati ono što smatram da je u skladu s Božijom voljom, što je moralno, a ne ono prema čemu narav nagnje. Da bismo znali što je Božja volja, moramo osluškivati je. Je li nam danas teže? Naši dani su ispunjeni s dosta buke, od jutra do mraka. Tako je kako je. Imamo i društvene mreže, i medije, stalno neka buka. Kako naći prostor za traženje te tišine? Pretpostavljam da zapravo u tišini ćemo čut Boga. Ma, to sve zavisi od svakog pojedinca. Ovdje nije pitanje tehnologije, to nije pitanje današnjeg užurbanog života, nego je pitanje svakog pojedinca. Koliko mi dopuštamo da ta dinamika života nas udalji od nas samih. Da se iselimo iz sebe. Da nemamo vremena zastati malo u tišini i sagledati svoj vlastiti život. Gdje sam? Kamo to idem? To je ono bitno. Ovo drugo može nam biti samo razlogom da bježimo od sebe i da se nikada ne postavimo neka pitanja koja su nam delikatna. Dakle, ovo su sve izgovori. To su izgovori. Pa ne možemo reći da je prije život bio bolji, lakši. Pa koliko su morali raditi na toj zemlji da im da nešto od jutra do sutra? Pa nisu ni imali vremena. Ali to opet zavisi od svakog od nas. Nisu s njim imao vremena. Ali ga nađe nekada rano ujutru, nekada u noći, nekada već zavisi kad može. Ljubav nađe vrijeme. Nađe tako. Vrijeme, tako. Papa Franjo često govori o tome da crkva treba biti siromašna, odnosno crkva siromaha. S druge strane, slušamo neke poruke kako će napredak znanosti i tehnologije dovesti do tla da više siromaha neće biti. Što vi mislite o tome? Je li poslanje crkve i dovesti do toga da više nema siromaha? Evo, bit ćemo svi dobri, pomagati? Prvo, nećemo na zemlji to dočekati, nažalost. Jer uvijek će biti tih siromaha. Ali ovdje moramo praviti razliku između siromaha u materijalnom smislu i siromaha u duhovno-moralnom smislu. Ovi su još u težoj situaciji. Stoga, ono što se govori crkva siromašnih, to nije siromaštvo samo koje pripada crkvi. Ovdje je pitanje kako netko živi. Isus govori blago siromasima u duhu. Jer i čovjek u materijalnog siromaštva, on može isto tako i krasti, može i varati. Ne znači da je blažen. Isto tako bogati čovjek, ako je velikodušan, ako daje, pa on je blažen. Ovdje stoga nije pitanje toga siromaštva materijalnog u konkretnoj situaciji, nego tog jednog siromaštva u duhu koje je sposobno s drugima dijeliti. Stoga, i kad je u pitanju crkva i njezino siromaštvo, to je za pitati, vjerojatno ima negdje, ja u svojoj biskupiji nemam problema sa bogatstvom jer stalno moram prostiti. Onda vam je lakše, kažu da je to izazov. Ja sam zadovoljan, nisam uopće ne problematiziran to Nego ću reći, crkva će živjeti siromaštvo ako zna davati.
Siromaštvo nije ne imati, nego znati dati. To je bitno. Jer bez toga, ako bi svi bili siromasi, pa ko bi pomagao uopće? Prema tome, crkva ne smije živjeti luksuz. Ne smije novac koji dobije od vjernika, od ljudi, upotrebljavati za neke, ne znam nija, banalnosti, nego ih mora upotrijebiti za ono što je vrijedno. To znači, siromaštvo prije svega znati se ispravno služiti sa dobrima i s druge strane znati biti velikodušan, znati dati. Na redovničkim danima u Splitu održali ste zanimljivo predavanje o smislu za humor u redovničkom životu. Odakle čovjeku smisao za humor? Mislite da je to važno? I to kako je važno. I na koncu čovjek po svojoj naravi, on je pozvan da se ismije. U Bibliji stoji usta nam bijahu puna smijeha, jezik licanja. U smijeha ima u Bibliji dosta. Stoga čovjek u sebi nosi potrebu zatim da se smije, da bude radostan. A tu dolazi humor. Humor nije nešto čim se druge ponižava, podcjenjuje ili vrijeđa. To nije humor. Humor je kada drugoga znaš nasmijati na temelju njegovih slabosti ili svojih slabosti. Najljepši onaj humor koji čovjek zna živjeti na račun samoga sebe. Pošteno. Kaže se tako, ti koji znaju to neće u životu nikad se prestati zabavljati. Vi ste predsjednik Biskupske komisije HBK za liturgiju. Nedostaje li nam u liturgiji više prostora, evo, za tišinu? Čuju se neki prigovori da ima i liturgija u kojima se previše pleše, pjeva. Što vi kažete? Što je u liturgiji nepromjenjivo, a što je podložno promjenama? Zna se što je nepromjenjivo. Ono što nam je prenijela ta tradicija, Sveto pismo i tradicija. Pavao kaže, ja vam donosim ono što sam primio, Isus Krist i tako dalje. To je prva crkva živjela ono bitno, recimo riječi pretvorbe i tako. Druge stvari su se uvijek mogle nekako dodavati, nadopunjati, tako da i u prvim stoljećima nije se jednako slavila liturgija, ne znam, u Rimu, u Africi, u Maloj Aziji ili ne znam gdje je bila živa crkva. Svako ima svoju kulturu i unosi to u kulturu. Tu kulturu unosi i u liturgiju, ne može drugačije. Stoga, recimo, ako u Africi imate tog plesa, to je njihova kultura. Ali sada unositi tu Evropu može biti posve negativno. I osim toga, ono što je u liturgiji bitno, to je adoracija. Adoracija. To je poklonstvo. Klanjati se Bogu. Zbog toga smo tu. Prema tome, nije problem ako u liturgiji plesa, ali je problem ako nama plesač zauzima prvo mjesto. On privlači našu pozornost, a ne onaj zbog koga se pleši. Hvala Bogu, lijepo pjevanje u liturgiji uvijek dobro dođe, ali nije svrha samo sebi. Pjevamo Bogu. Prema tome, nismo došli tamo na koncert ili nekako dokazivanje, nego i kroz to treba izražavati tu adoraciju, tu štovanje Boga. Dakle, zajednički se klanjamo Bogu kad idemo na nedjeljnu misu. I toga trebamo biti svjesni. Toga trebamo biti svjesni, da liturgija bude zbilja štovanje, poklonstvo Bogu. Vaše biskupsko geslo, Bog sam dostaje, misao Svete Terese Avilske, što to točno znači? Možemo tako upasti u zamku da ignoriramo druge. Meni dosta Bog. Bilo bi jako pogrešno. Da, kad se kaže Bog sam dostaje, to znači da Bog te može učiniti sretnim. I Bog sam te može učiniti sretnim. Ali Bog to nikad ne čini na način da čovjek bude sretan distanciran od drugih. To nije. Božja zapovjed jednaka prvo je ljubi bližnjega kao samoga sebe.
Prema tome, tu i Sveta Terezija kada govori kako doći do sjedinjenja s Bogom, odgovara vršeći Božje zapovjedi. Koje? Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. I onda postavlja pitanje koja je Bogu važnija i odgovara sa svom hrabrošću ova druga. Ljubav prema bližnjemu. To je ono što Bog hoće. Bog nije egoista koji želi samo za sebe mimo drugih. Pa mi nismo Bogu konkurencija. Prema tome, ovdje je jasno da ko hoće ići Bogu ne može preskakati druge. Ali, s druge strane, bez Boga neće se ispuniti. Mi svi znamo koliko ima bogatih ljudi, pjevača, glumaca, pa onda čujemo predozirali se. Imali su novaca, a nešto im je drugo falilo. Tražili su onda sreću u drogi i na koncu tako skončali život. Vidimo, bez Boga čovjek ostane prazan i onda jasno da ne može se osjećati ni potpuno sretan. Dakle, Bog dostaje za sreću, to je ispravan stav. To je, da. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Molim lijepo. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Gledajte nas ponovo za 7 dana. Doviđenja.